da nam živi domovina, da budemo sretni ovdje na zemlji i u vječnosti. I odlučili smo se za jedno dijete više. I nismo u početku da bome bili ni svjesni da će se to dogoditi samo 11 puta jedno dijete više. I nakon Maje i Petra rodila se kasnije s radošću i ljubavlju i Kristina i Mikaela i Marija i Gabriela i Mateja i Antonija i Jana i Dominik i Bernarda i Klara i 13. Petra. I ne smatramo da imamo puno djece. Bog nam promijenio srca, na jednom u našim srcima ima puno mjesta, a dok nismo bili u prijateljstvu s dragim Bogom, nije bilo mjesta u našim srcima za više od dvoje djece. Evo vidite kako je lijepo predati se Bogu, da nas Bog vodi kroz život i da budemo sretni. Kažu da djece i cvijeća nikad dosta, pa Bogu hvala za svu vašu djecu i našu djecu i svu djecu svijeta. Evo majka, supruga Jasna, često puta znamo nakon svete mise ispred crkve, cure se naše sastanu pa malo razgovaraju i dođe neka gospođa i kaže: cure, gdje vam je mama? A cure kažu: pa evo je, tu je sa nama. Znači ovaj porod pomlađuje. Tako da eto, sve vam želimo reći da se ohrabrite za život i da molite za svoje bližnje. Samo ću ukratko još reći kako su to bila velika Božja djela u našem životu. Kad smo se mi odlučili za treće dijete, pa to je bilo prijatelji, rođaci, ma mi ćemo vas ostaviti, vi niste normalni ljudi, vi niste naša rodbina, niste naši prijatelji. Pa sva što su govorili, ja sam samo poticao suprugu i ona mene, samo molimo za njih, praštajmo im i doista je urodilo plodom. Mi smo za njih molili mjesecima, za neke godinama, za te naše rođake, za prijatelje koji su nas ostavili i napustili. I samo smo kasnije čuli kako ljudi govore: evo i oni čekaju treće, čekaju četvrte, čekaju peto. Pa tako, te mnoge obitelji koje su nas progonili, mi smo se po praštanju i ljubavlju i blagoslivljanju, Bog je došao u njihov život. I oni su krenuli revno u crkvu i počeli su i oni prihvaćati život kao dar Božji. Tako da ima mjesta doista u koja sad kad dođemo, jedno mjesto u kojem smo mi živjeli, mi sad kad dođemo u to mjesto mi moramo jako polako voziti sa kombijem jer je mjesto puno djece. I to su sve bile obitelji koje su se klele kako ne daj Bože više od dvoje djece. A kasnije kad ih je ljubav Božja zahvatila, sad se raduju što su prihvatili svoje četvrto, peto, sedmo, osmo dijete. Evo, supruga Jasna, izvoli. Hvala lijepo, Bog vam blagoslovi. Hvala lijepo, si Marija. Evo, ja... Evo, ja jedino mogu posvjedočiti da ovo što se u našoj obitelji dogodilo je najveća zasluga što nam je, dragoga Boga, što nam je dao uopće snage da prihvatimo sve to. Znači, u životu nam je bilo jako teško da sve to proći, ali uz Božju pomoć je to nekako išlo, nekako normalno. Ono, kad bi ja saznala sam trudna, ono, pa hvala Bogu. Inače, prije bi vjerojatno bilo jako teško. Tako i vi sve koji imate priliku da podržite mlade majke, pa i one malo starije koje možda misle da su prestari. Ja sam od zadnjih dijete rodila sa 38 godina, znači nisam baš bila ni mlada, ali stara. Znači, treba podržati uvijek kad je novo dijete u pitanju, kad je novi život, znači, kod srce majke, kad je žena u blagoslovljenom stanju, uvijek je treba podržati, jer njoj je već i ovako samo je teško. Uvijek dođu i sumnje i ono pitanja kako će, šta će, hoće se izdržati, hoće se imati. Nju treba potaknuti da se ne boji. Znači, svi smo kao zajednica, kao crkva smo zajedništvo. Znači, u takvim stvarima moramo biti podrška jednim drugima. Mi smo isto nailazili na svakake i osude, neki su nam se divili, ali nikad nismo smatrali da je to ono što nas nosi. Znači, prvenstveno pomoć od
od neba, jednostavno, to je ono što nas je vodilo i mislim da, da je urodilo plodom, da će naš primjer potaknuti mnoge obitelji. Pa neka se makar zapitaju, ako više ništa ne mogu učiniti po tom pitanju, neka se bar zapitaju da li je to što su do sada učinili, da li je to bilo ispravno. Evo, naš dolazak u vašu župu, ja se nadam da će ostaviti nekog traga za nama i da nećemo brzo pasti u zaborav. To nam je u stvari bio i cilj. Da se bar u vašoj župi ove godine, dobro, baš ne ove godine više ne može, ali u idućim godinama, da se svake godine na naš poticaj rodi bar jedno dijete, već je veličasno biti jako sretan, sigurno, ima jedno krštenje više. Eto, to je toliko od nas. Hvala vam, svako dobro. Ima jedno sveta zemlja, ima jedna manje znana, ljubavna, u zavjenu sredo zemlja, pokrasna je zemlja sredna, oj Hrvatska zemlja sredna, stoljećima razapeta, Thank you.
Oh,